2021. godina nije najbolje započela. Nadam se da će nam ostatak godine biti puno bolji. Napokon smo dočekali malo snijega u Osijeku kojeg kći Sara i ja obožavamo. Stoga smo odlučili iskoristiti situaciju pa smo snimili ovaj današnji video. Naravno, još smo se i usput prošetali te time učinili korisnu stvar za naše zdravlje. Prije sam rekao da volim jesen zbog prepunih šarenih boja, ali volim i zimu koja je zbog svoje čistoće i jednostavnosti isto tako lijepa. Po čistoću mislim prije otapanja snijega. Da ne filozofiram, svako godišnje doba je jedinstveno i lijepo na svoj način. No, ovaj video nije snimljen iz tog razloga, već zbog mojih slika i mene kao umjetnika koji se već neko vrijeme predstavljam javnosti na YouTube-u. Svi vi koji ste do sada pogledali pokoji moj video značite o čemu se radi. A ostale, ako to žele, pozivam da odu na moj YouTube kanal i pogledaju moje prethodne videe. Obično bi većina YouTubera sada rekla da im se pretplatite na YouTube kanal, da im lajkate video i slično. No ja to neću učiniti zato što to nije moj stil. Ja sam zahvalan svojim 16 hrabrim pretplaticama i pokojem lajku kojeg dobijem po videu i manjem broju pregleda. To me ne iznenađuje s obzirom da ova tematika koju ja pokrivam nije za veliku masu ljudi. A i u nekoliko navrata sam prije rekao da ne slikam za većinu ljudi. No, to me ne spriječava da uživam u tome što radim. U nadi je spas. Ne bih se volio ponavljati što se tiče mog hendikepa, slika, načina na koji slikam i zašto sam nazvao to razdoblje kako sam nazvao. Više puta sam o tome dosad govorio. Ne želim biti dosadan, ali ja sam samo obični slikar koji prezentira sebe i svoj rad. Od toga i za to živim. Živim i za svoju kćer koju neizmjerno puno volim.